Sada ćemo najaviti još jedan Erasmusov projekt. U goste su nam došli predstavnici, učenici i profesori Osnovne škole Jabukovac. Dobro vam jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Ugostili ste ekipu sa Sicilije, a onda ste i malo otišli k njima. Dobro jutro ravnateljici Osnovne škole Jabukovac u Zagrebu, gospođi Romani Šimunić. Dobro jutro profesorici glazbene kulture Jasni Marendić-Bajs. A s nama su i učenici škole Lucija Lovras i Lovro Tomašković. Dobro nam došli. Kako je bilo prvo pitanje? Kažete hladno, vidimo po slikama da ste odjeveni u zimske jakne i kapute. To je bilo u Zagrebu. Kad su oni gostovali u 4. mjesecu kod nas, baš je bio taj nekakav hladan tjedan. A mi sad smo se vratili prije nekakvih tjedan dana, rekla bi iz afričke klime, dakle 30 pa na gore temperatura je bila, obrnuto, da. Tako da nam je dosta bilo teško neke aktivnosti odraditi na toj vrućini, ali evo, uspjeli smo. Brojni su Erasmusovi projekti, ovo je samo jedan od njih. Kako je došlo do njega i kako ste ostvarili suradnju upravo sa školom na Siciliji? Pa ja se inače bavim Erasmus projektima još od 2009. godine, a evo sad kao ravnateljica u školi okupila sam ekipu, projektni tim i evo prijavili smo se i dobili smo projekt od Agencije za mobilnost i europske programe vrijedan 27,5 tisuća eura i u tom budžetu morali smo dakle organizirati dosta dakle nekakvih aktivnosti prije projekta i mobilnosti dakle u Sirakuzu i ovdje u Zagreb. Dakle, 18 učenika iz Italije je gostovalo sa 3 profesora u Zagrebu tjedan dana, a nas je 19 i 4 profesora smo otišli u Sirakuzu na tjedan dana. Evo, profesorice Marendić-Bajs, što ste konkretno pokazali vašim kolegama, profesorima i naravno učenicima? Što je bilo najzanimljivije? Prvenstveno našu školu i naš okoliš i naravno razgled centra grada sa svim našim biserima od trga Dolca za koji su oduševljeni. Cvjetni trg ih je oborio s nogu, oni nemaju uopće ništa takvoga. Zelenila za početak? Zelenilo u samom gradu ne, ali cvjetni trg kao sistem placa sa cvijećem to nemaju. I naravno Tuškanac, Ribnjak, Botanički, Zoološki, Bundek. Sve ih je fasciniralo. Sve. Lucija, Lovro, jeste li vi išli na Siciliju u Sirakuzu? Jesmo. I kako je bilo? Bio jako vruće kao prvo, ali bio stvarno jako lijepo isto. Kako ste se sporazumijevali s Talijanima? Rukama, nogama? Pa mislim, skoro smo cijelo vrijeme pričali na engleskom. Mi smo bolji od njih u engleskom, ali nama i njima se još pomagali su nam naša 2 učenika koji su iz Italije isto. Ali dobro su nam došli i mobiteli. Znači sve je bilo I Google Translate, pa neka riječ. I čak su neki Italijani pokušali naučiti, trudili se neke hrvatske riječi, a i mi Hrvati neke talijanske još. Bravo. Lovro, što si naučio o Italiji? Koliko Italijani u stvari znaju o nama? Pa vrlo malo. Ne znaju, nisu znali smjestiti Zagreb, mislili su da je to na moru. Ali smo ih upoznali s Hrvatskom, sa Zagrebom i s našom regijom putem prezentacija. I onda smo ih naravno odveli na ta neka mjesta. Bili smo i u Trakošćanu i u poselskim gospodarstvima i bili su oduševljeni sa Hrvatskom. Ravnateljice, što biste poručili drugim školama? Pa definitivno trebaju se, dakle, osmisliti zapravo projekt, napraviti projektnu grupu učenika i profesora, prijaviti se Agenciji za mobilnost i europske programe, dakle natječaji su non-stop otvoreni. Ako se i ne prođe na natječaju, ne odustati, nego usavršiti svoju prijavu i ponovno se prijaviti. I evo, mi smo uspjeli i jedan projekt smo već prijavili ponovno u 2. mjesecu, čekamo sad rezultate. To je jedno partnerstvo, isto Erasmus projekt sa Latvijom i Španjolskom. I evo sad čekamo u 7. mjesecu, ako to uspije, onda ćemo biti 2 godine ponovno u projektu. Koja je svrha projekta? Zašto se u principu ovakvi projekti ostvaruju i zašto ste odabrali upravo otići na Sirakuzu? Pa evo recimo, mi smo našli partnere na e-twinning platformi. Za one koji ne znaju, to je platforma koja se može pronaći na internetu. To je sigurna platforma, tako je, na internetu za učitelje i za učenike. Opisali smo kojim bi se temama htjeli baviti. U ovom slučaju je to bila ekotema, očuvanje okoliša i naša edukativna staza promatranje ptica. Osnovna škola Jabukovac je inače u predivnom okruženju Tuškanac šumi
I tako da smo onda iskoristili te prirodno okružje za naš projekt, napravili edukativnu stazu promatranja ptica. Djeca su radila na izradi kućica, hranilica za ptice, usavršili su svoje digitalne zapravo vještine jer su radili na QR kodovima. Tako kad prolazite zapravo ulicom Tuškanac i prolaznici mogu doći na našu edukativnu stazu i pogledati koje ptice sve posjećuju Jeste li na koju Tuškanac kućicu šumu. stavili kakav QR kod da oni koji prolaze mogu vidjeti o kojoj ptičici riječ koja je unutra? Dakle, 16 ptičica raznih posjećuje naš vrt i naši učenici su na talijanskom, engleskom, latinskom napisali imena i napravili QR kodove u informatičkoj učionici, tako da svako ko prođe evo, može vidjeti. Tako da smo zapravo usavršili ne samo te komunikacijske vještine, dakle gdje su zaista pričali na engleskom, nego i digitalne vještine, dakle u informatičkoj učionici. Radili su isto tako jedan vrlo, vrlo važan certifikat koji se zove Youth Pass, koji danas u EU zaista vrijedi i kod poslodavaca sve više i više, dakle kojim se zapravo dokazuju vještine koje su se unaprijedile u takvom jednom međunarodnom projektu. I svaki učenik je to sam za sebe napisao na engleskom jeziku i to danas vrijedi u Europskoj uniji, čak se za fakultet dobivaju dodatni nekakvi bodovi. Evo. Lovro, Lucija, imali ste jedno lijepo iskustvo s Italijom. U nekom novom projektu što bi vas najviše zanimalo? Pa po meni ovaj projekt je bio jako dobar i rado bih htjela neki sličan projekt, ali možda da više radimo na svojim digitalnim vještinama i možda nešto više vezano uz sportove, pošto se zapravo jako puno mladih se bavi sportovima. Dobro. Mene isto zanimaju više sportovi i tako, a i zapravo ovaj projekt je sve obuhvatio većinom, ali mislim da bi još na sportovima i nešto sa kompjuterskim vještinama bilo dobro da se nadopuni s tim. Hvala vam lijepo na dolasku. Pretpostavljam da ste vas dvoje 8. razred. Jesmo. Kamo dalje? Jeste li odabrali? Pa, još se dvoumimo negdje. Sretno u svakom slučaju. Vi ste i profesorica glazbene kulture. Jeste li, kad već nije se moglo lagano komunicirati s Talijanima, jeste li pjevali na zajedničkom jeziku? Od jutra do sutra, kako se kaže, stvarno. Imali smo u predvorju škole instaliran synthesizer gdje su oni slobodno mogli bilo kada svirati, pjevati i to je stvarno bilo jedno mjesto okupljanja. Meni najdraže Cijeli volare projekt. kantare. Vjerojatno se čuva. Hvala vam lijepo na dolasku. Sretno sa svim budućim Držimo projektima. palčeve za Erasmus. sljedeći projekt i za dalje. Puno Evo, ja bih, uspjeha ako i mogu još hvala samo vam. reći, da, evo, mi smo jedna mala škola, dobivamo novu dvoranu za tjelesni odgoj sljedeće godine, novi 6 učionica, novo igralište i evo pozvala bih sve koji su zapravo gore na Jabukovcu i u tom dijelu grada da dođu posjetiti našu školu i da upišu djecu u našu školu. Zašto ne? Hvala na pozivu. Hvala vam I lijepo. hvala na dolasku u emisiju.